Posljedice rebalansa osjete se i u kulturi. Znatno su smanjena sredstva za programe, događaje, festivale. Osjetio je to i Hrvatski audiovizualni centar, pa je njegov ravnatelj Hrvoje Hribar predložio da zbog štednje u Puli neko vrijeme ne bude filmskog festivala. I naišao na val kritika. Osim u vrijeme rata, iz objektivnih razloga, bilo bi to prvi put u povijesti da u Areni neko vrijeme ne gledamo filmove. U trenutku kada se prežu sredstva i u trenutku kada se rade ovakvi bolni recesijski potezi, onda mislim da očuvanje takve ideje buduće Pule ili njegovanje razvoja Pulskog festivala ne može biti i ne bi trebao biti prioritet. U ministarstvu nisu baš sretni zbog ove ideje. Smatram neprihvatljivim ikakvu diskusiju o ukidanju ili o prekidanju ili privremenom obustavljanju festivala u Puli, prvenstveno zato što je to jedini nacionalni festival. Nikad nisam gledao kulturu kao mjesto troška, prema tome mislim da itekako ima prostora za napredak, a možda bi se evo pojedinci trebali suspregnuti od takvih izjava. Rebalansom državnog proračuna HAVC-u je budžet smanjen za 2 milijuna kuna. To je recimo negdje godišnja produkcija kratkih, animiranih i eksperimentalnih filmova. I sigurno da možemo postaviti pitanje ako neki idući rebalans uzme ponovo 2 milijuna kuna, pa neki sljedeći milijun ili dva, da će se zapravo u jednom trenutku postaviti pitanje što će nam festival na kojem nemamo filmova koje ćemo prikazivati. Filmovi se snimaju, pa će ove godine festival u Puli doživjeti svoje 61. izdanje. No činjenica je da tradiciji koju treba njegovati trebaju i velike promjene.